Bivši pripadnici brigade Ante Bruno Bušić, obitelji poginulih branitelja, ratni vojni invalidi, umirovljeni djelatnici, udruge proizašle iz Domovinskog rata, predstavnici samog vrha oružanih snaga BiH, kao i visoki politički dužnosnici nazočili su danas u Livnu svečanom obilježavanju 26. obljetnice utemeljenja 1. gardijske brigade HVO-a Ante Bruno Bušić. Bila je ovo i prigoda da se još jednom naglasi važnost ove brigade, kako danas, a posebno u ratnih godina 90-ih. Danas smo ovdje se okupili na 26. obljetnicu osnutka 1. gardijske oklopno-mehanizirane brigade. Nešto u cenzuriranom broju zbog mjera koje su još na snazi i vezane su za ograničenja na okupljanje na javnim mjestima. Ali to nije razlog da se ponovo okupimo, da odamo dužno sjećanje na ovu manevarsku postrojbu koja je imala svoj značajan doprinos ako krenemo od onih oslobodilačkih operacija u studenom mjesecu 1994. godine do praktično završetka Domovinskog rata ovdje u Bosni i Hercegovini. Vijence su na spomeniku poginulim za slobodu hrvatskog naroda u Livnu položili predsjednik vlade Herceg-Bosanske županije Ivan Jozić s ministrom MUP-a u vladi Herceg-Bosanske županije Darinko Mihaljevićem, a podršku današnjem obilježavanju pružili su generalski zbor HVO-a te Ministarstvo obrane BiH. Zajedno sa generalskim zborom hrvatskim Hrvatskog vijeća obrane tu sam danas da odamo dužnu počast i prisjetimo se poginulih branitelja tijekom Domovinskog rata i da obilježimo obljetnicu, značajnu obljetnicu brigade Hrvatskog vijeća obrane i postrojbi koje su na ovom prostoru u Domovinskom ratu dale jako veliki doprinos za ukupnu Bosnu i Hercegovinu. Pukovnik Dragan Inić, jedan od ratnih zapovjednika Bušića, je svakako jedan od onih koji su temelj Bušića. Njegovo sjećanje na ratno vrijeme i na sami nastanak gardijske brigade HVO Ante Bruno Bušić su svakako posebna i svjedoče o svemu onome kroz što su Bušići upravo i na današnji dan svih tih ratnih godina prolazili. Pun sam dojmova, baš sam, recimo, sjeti se čovjek neke obljetnica i ratni i sjeti se čovjek obljetnica danas. Recimo, mi smo 93. u ratu 11. bili gore na Bokševici, tada smo imali 4 poginula pripadnika, tako da smo na Svetom Kantu imali i ono što se kaže ružni stvari. Imali smo pokapanje naših prijatelja koji su poginuli, suboraca, tako da malo dojmovi dođu čovjeku i sjećanja na obljetnice 1. gardijske brigade, odnosno pukovnika Ante Bruno Bušića. Ovdje je bitno napomenuti da je pukovnik Ante Bruno Bušić utemeljen na 13.6.1992. godine na Svetom Kantu, a 1. gardijska brigada je službeno dobila zapovijed u 12. mjesecu o formiranju 1. gardijske brigade Ante Bruno Bušić, pa prema tome je datum za trebao bi se poštivati taj, a to je znači početak 12. mjeseca 1993. godine. 1. gardijska brigada nastala je znači u 12. mjesecu, a postrojena je u 4. mjesecu u Čapljini. Zavisnosti, pošto se tada nalazili smo na terenima i zavisnosti od terena i ostalo nismo mogli izvršiti postrojavanje, bili smo non stop angažirani. Bitna stvar je da utemeljenjem postrojbe sve znači bojišnice diljem Herceg Bosne obišli smo, Livanjsko bojišnice, Kupreško bojišnice, Mostarsko bojišnice, Srednja Bosna bojišnice, Uskopaljsko bojišnice, znači nema terena na kojem nismo bili i na kojem nismo pokazali da smo broj jedan. Nakon polaganja vijenaca i paljenja svijeća na spomeniku poginulim za slobodu hrvatskog naroda u Livnu, obilježavanje 26. obljetnice utemeljenja 1. gardijske brigade HVO Ante Bruno Bušić nastavljena je svetom misom za poginule u Samostanskoj crkvi na Gorici.